Pomorsko športsko ribolovno društvo Delfin od 2020. godine nakon 2 godine pauze ponovno kreće u državni sustav natjecanja. Kako bi provjerili pripremljenost svojih članova, u nedjelju su u sportskoj lučici Delfin organizirali drugo klubsko natjecanje u podvodnom ribolovu. Na natjecanju je sudjelovalo 4 ribolovaca, među kojima je njih 3 ulovilo validnu ribu, dok je jedan bio bez ulova. Glavni sudac bio je Eros Sorić, a pobjednik Kristijan Benčić. Recimo da dosta dobro poznam taj akvatorij i tako malo upornosti, više iskustvo nego ostalo. Benčić je već 20 godina član pomorsko-športskog ribolovnog društva Delfin, a pored njega u klubu trenutno broje još 19 članova, od kojih je 10 aktivnih ribolovaca, a ostali su barkajoli. Svi članovi s ponosom ističu da su najstarije društvo u Istri, dok je u Hrvatskoj od njih starije jedino ribolovno društvo u Splitu. Osnovani su davne 1951. godine. Iz kluba se nadaju da će do godine, ulaskom u državni sustav natjecanja, privući i nove članove. Sudjelovanje u natjecanjima na državnoj razini pruža mogućnost takmičenja sa puno jačim i boljim natjecateljima, istaknuo je tako pobjednik drugog klubskog natjecanja. I to nekakav izazov, a za klub je to jako dobro jer to će opet biti neka državna službena razina. U lučici Delfin raduju se što će njihovi članovi boje pomorsko-športskog ribolovnog društva braniti po čitavom Jadranu, međutim za sljedeću sezonu otkrivaju još neke planove. Kandidirat ćemo se 2020. za državno pojedinačno u podvodnom ribolovu natjecanje koje će se desiti u 6. mjesecu. Znači ćemo odmah nakon one stanke kad je Delfin bio u stečaju. Zadnji put smo imali, bili smo domaćini državnog pojedinačnog 2007. Znači već je puno godina prošlo od onda i evo 13 godina je prošlo i nadamo se da ćemo dobiti tu kandidaturu.